По народному вірованню і преданню, то є бив чуваний пророк і врач, чия су се пророчанства неминовно іспунявала. О ньому се прича, да є у 17. віку живіо у Босанској градишці некий чоловік іменом Гайбія. Гайб на арабском язику значи сакривен, чоловік, кој се у неком місту незнано задржава. Pomenuti je kod Turaka uživao veliko poštovanje kao vračar i gatalac. U njegovim gatanjima i proricanjima se tako pročulo da ga je i veliki vezir Kara Mustafa, kad se 1683. godine spremao da ponovo opsjeda Beč, pozvao i pitao kako će mu uspjeti pothvat. Priča se da je tada veliki vezir dobio ovakav odgovor. Kara Mustafa će srećno doći do Beča, ali će naposljetku mnogo patiti. Ostale Turke koji su iz Bosne i Slavonije išli u vezirov tabor, odvraćao je da ne idu u rat jer im prijeti sigurna propast. U biografijama turskih velikana Tezkerek Neşahiri Osmanije o njemu se veli ovo: Hasan Efendija, prorok, Muabir, rodom je iz Mostara. Otac mu je bio Alajbegović Omerbeg. Bio je profesor slikanja, a docnije javni nastavnik jedne mošeje u Carigradu. Posjetio je sveta mjesta Meku i Medinu. Prorok Hasan Efendije bio je ličnost nepogrešivosti i dobrote i u svojih 40 godina proricanja i tumačenja snova nepogrešiv. Za vrijeme opsade Beča prorekao je Kara Mustafi da se neće zdrav vratiti, na što se Kara Mustafa rasrdio, pa kad je još čuo da je prorok nagovarao vojnike da ne idu u rat, protirao ga je iz jedrena, ali se prorok nije više nikad vratio u Carigrad. Proroka Gajbiju su ubili janičari 1688. godine. O tome kruži čudna i nevjerovatna legenda. Jedne tihe večeri, poslije jacije, pređe prorok iz Bosanske Gradiške na slavonsku stranu da se u šumici malo razgali. Sudbina je htjela da se ispuni njegovo proročanstvo. Sava međa Gajbi na leđa. Tu su ga odista na granici Turske i Austrije umlatili pijani janičari. Iste noći u gluvo doba dok su zvijezde tiho treperile, stražar opazi čudnu priliku koja je laganim korakom, gotovo lebdeći, koračala po ravnoj, mirnoj površini vode. Čovjeku se od silnog straha koža naježi, kosa nakostriješi, oči od užasa raširiše. Vidio je avet, čovjeka koji je pod miškom nosio odsječenu glavu. Taj nadprirodni stvor išao je vodenom površinom kao po suvom. Kad se mjesec ukaza, on ugleda odsječenu glavu, žutu kao vosak, sa iskolačenim očima, koje su se na mjesečini caklile nekom nadzemaljskom svjetlošću, dajući im istovremeno prijeteći i svetački izgled. Ta strašna utvara uputi se mjestu gdje je prije nekoliko dana dušmanski umlaćen. Po naređenju komandanta tvrđave Bosanske Gradiške, njegovi smrtni ostaci su prenijeti na mjesto pogibije, gdje se i danas nalazi njegovo tulbe, pred ulazak u kazneni zavod odmah više Savske obale.